1800 kuna. Toliko iznosi mirovina Zagrepčanke i Jadranke Petrovečke. I dobro da i njezin suprug ima približno toliko, jer ne bi mogli platiti rate stambenog kredita i sve račune. Veći računi za vodu. Kako i otkud naći još novca? Ja vam po cesti hodam gladna. Sad i dobim od ljudi dobila sam 64,5 kune, sad idem pecivo kupiti. Gospođa Petrovečki se kaže ne srami stati pred kamere, jer ni drugim Zagrepčanima nije ništa bolje. Više ne može nitko to plaćati. Nitko. A kamoli penzioneri. A penzioneri zapravo sve i plaćaju i uzdržavaju tu djecu, unučat i sve ostalo. Jer niko ne radi. Sve ovo potvrđuju i velikogoričani, ogorčeni zbog još jednog u nizu poskupljenja. Hoće nas staviti na koljena, ova naša vlada. Teško da možemo tolerirati, makar i neka na izgled mala poskupljenja, 10-15 kuna, ali sve se to osjeti zapravo na budžetu. Novac od poskupljenja ide Hrvatskim vodama. Vodno-komunalno gospodarstvo tvrde mora biti na razini Europske unije. Za te projekte u idućih 10 godina iz Fonda unije dobit ćemo oko 3 milijarde eura, a sami moramo pronaći 1,5 milijardu eura. Od tog iznosa oko 500 milijuna eura ovim poskupljenjem daće građani. A građani Slavonskog Broda i Splita broje svaku kunu. Ne, to samo voda, ali je to sve ide gore. A, mirovine? One su zamrzle. Pa to je grozno, preskupo. Ja ne znam kako ovo više, kako opstati i šta. Ako se osnovica naknade za korištenje vode povisila po kubičnom metru za 1,5 kune, koliko će u konačnici platiti građani većih gradova? To vam ovisi o potrošnji. Upravo je to ona tema. U nekim krajevima se troši više po kućanstvu, u nekima manje, ovisno o pristupnosti vodi. Ako ste u većem gradu, onda nemate drugu vodu nego onu iz vodovoda. A ako ste u ruralnom području, onda ima i drugih izvora vode, bunari i ostale. Najveće povećanje osjetit će građani Splita i okolice. Četveročlana obitelj morat će izdvojiti oko 30 kuna više. U Riječkoj regiji to će biti od 7 do 10 kuna. U Osijeku računi će biti viši za oko 15 kuna. U Zagrebu od 15 do 20 kuna. U Hrvatskim vodama predlažu lokalnoj upravi da smanje svoje cijene kako građani ne bi osjetili poskupljenje. Taj je prijedlog došao nakon što je vlada već financirala mnoge projekte Hrvatskih voda iz proračuna, no sada se poseže izravno u džepove građana. Ministar Jakovina i ministar Grčić govore o novim infrastrukturnim projektima kao što su Osijek ili Poreč. Međutim, potrebno je istaknuti da to baš i nisu novi infrastrukturni projekti, nego ja bi se usudio reći da su to uvjetno rečeno stari projekti koji su u ovoj fazi gotovosti bili već 2011. i 2012. godine. U posljednje dvije godine Hrvatske vode zadužile su se kod komercijalnih banaka zbog infrastrukturnih projekata u kojima su uz kredite imale i financijsku pomoć Europske unije. Za to je, kažu, potrošeno 2 milijarde kuna, a njihov novi investicijski zamah opet će platiti građani. U studiju pozdravljam ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ministre, samo na početku kratko, koliko ćete vi sada plaćati vodu? Ovisno o potrošnji. Prosječna četvrčlana obitelj u Republici Hrvatskoj troši 10 kubika, znači 15 kuna je veći račun za vodu. I vama također. Evo, bili ste, komentirali ste izjavu gospodina Šiljega koji je komentirao ove vaše nove infrastrukturne projekte. On je još dodao da bit povećanja nije u zahtjevima Europske unije, nego u vraćanju kredita koji su dignule Hrvatske vode. Ma upravo. I to kažu inače kritičari cijele ove priče. Netočno, ovo je razvojna naknada koju smo dužni dovesti da bi osigurali 30% svojih sredstava, dio 30% svojih sredstava za EU projekte. Govorimo gotovo 3 milijarde eura koje su nam raspolagali od 23. Govorimo o obavezi koju je preuzela Republika Hrvatska, da svako naselje sa više od 50 stanovnika ima pitku vodu, da svako naselje preko 2000 stanovnika ima sustav vodoodvodnje i pročišćivač, i to smo dužni do 2023. napraviti. Ako to ne napravimo, s jedne strane nećemo iskoristiti sredstva EU koji su nam na raspolaganju i za 2023. ćemo morati sami sve isfinancirati i napraviti do tog standarda koji smo preuzeli ulaskom u Europsku uniju i plaćati iz svoga proračuna. Dobar, sad... Ovo je jednostavno naknada koju smo odluku smo donijeli u siječnju, iskomunicirali smo prema javnosti, pa komunikacija izgleda, nikada komunikacija dovoljno. I isključivo naknada za razvoj, znači ne za pokriće bilo kakvih gubitaka, lošeg poslovanja komunalnih poduzeća, nego za nove projekte i za razvoj. Ovo je isto netočno, projekti i Osijek i Poreč su pripremljeni za ove vlade, odobreni su samim početkom ulaskom u
Hrvatske u Europsku uniju i evo idući tjedan imamo potpise ugovora između jedinica lokalne samouprave, Hrvatske vode i Ministarstva poljoprivrede i oni su u tijeku. Govorimo o projektima od 103 miliona, ukupne vrijednosti 103 miliona eura, gdje povlačimo 73,4% iz proračuna Europske unije, a preostali dio financiramo iz proračuna Republike Hrvatske, Ministarstva poljoprivrede, dijela Hrvatskih voda i dijela komunalnih poduzeća, odnosno jedinica lokalne samouprave. Građanima se vjerojatno već vrti u glave od ovih cifri milijuna eura, no oni će to osjetiti već u svibnju kada stignu račune za travanj. No nije li se moglo pročekati? Rekli ste do 2023. su nam zapravo zadani okviri do kojih moramo provesti ove reforme komunalnog sustava, no evo, izlično je govoriti jer je proračun takav kakav je, traži se svaka kuna za rebalans. Dakle, je li se moglo u ovom trenutku pričekati s ovom mjerom? Govorimo o prosječnom poskupljenju od maksimalno 15 kuna, ukoliko ne trošimo enormne količine vode kao kućanstvo. Možda smo mogli prolongirati za par mjeseci, godinu ili dvije, ali onda bi ta visina naknade vjerojatno morala biti veća. Na ovaj način smo išli sukcesivno, procijenili smo da ovo nije veliki udar, a s obzirom na broj projekata koji kreće i s obzirom na količinu novaca koji moramo osigurati, jer svoj dio za financiranje EU projekata moramo osigurati, nije u ovome trenutku bio loš potez. Mislite, obzirom na rastuće siromaštvo i na sve statistike koje pokazuju pa da su hrvatski građani jedan dio, ne svi, sve siromašni. S obzirom na povećanje usluge i kvalitete za sve naše građane, ali nemojte gledati kroz prizmu Zagreba i kroz prizmu velikih gradova. U Republici Hrvatskoj imate niz naselja, sela i gradova koji nemaju pitku vodu, koji nemaju sustave odvodnje i ostalo. Ti ljudi će imati sustav jednake kvalitete ili bolje, zato što će biti novi sustavi nego ovi koji su izrađeni. Također iz ovih razvojnih projekata mi mijenjamo i mreže koje su loše. Vi sad u većini hrvatskih gradova imate gubitke 20, 30, 40 i više posto. Dobro, opet ću vas pitati šta rade Hrvatske vode i oni su digli kredite i oni također povlače neka sredstva iz Europske unije. Ono za dvije godine smo investirali gotovo 3 milijarde kuna u projekte vodoopskrbe i vodoodvodnje. Do sada je financiranje išlo sa 80, 90 ili gotovo do 100% tih projekata iz državnog proračuna i proračuna Hrvatskih voda. Sada nam je na raspolaganju i sredstva Europske unije po točno određenim pravilima. Preuzeli smo to, Jakovina nije ispregovarao to nego oni prije njega. Dobro, upravo zbog toga, evo, odluka je donesena već u siječnju, ona se provodi i sad je na snazi. Evo, samo za kraj pitanje, oporba i seljačke udruge često vas prozivaju zbog vašeg rada. Kako to komentirate? Upravo za neuspjeh u povlačenju fondova, netransparentnosti. Pa kritike koje slušam i koje mi znače i kojih je sve manje zapravo od poljoprivrednih proizvođača i oni koji žive i rade od poljoprivrede, spinovi političkih stranaka i oni koji koriste predizborno vrijeme za bezargumentirane, neargumentirane napade mi sasvim nisu važni. Ne mogu nas prozivati na nekorištenje fondova, oni koji su 50 miliona eura izgubili samo u 10. i 11. godini, koji su imali iskorištenje sredstava na IPAR do 2,13%, mi smo podigli to na preko 80%, ovoj godini će iskorištenje biti 100%, tako da fondovi u Ministarstvu poljoprivrede se maksimalno koriste. Znači, vrlo kratko, na ostavku ne pomišljate? Pa nemam razloga na ostavku. Projekti i ono što radimo govori zapravo suprotno od ovih kritičara. Što bi neki rekli, vrijeme će pokazati. Ali spinovi i dimne bombe zapravo onda odvraćaju pažnju od plagijatora diploma, od kriminalnih radnja, od kosti rezumara i slično. Dobro, nećemo se vraćati na tu političku, jer u vašim redovima bi se dalo puno toga. Da jednostavno mi radimo odgovorno svoj posao, imamo rezultate i oni su mjerljivi. Dobro, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.